وَإِن كُنْتُمْ ako budete ala na seferin putovanju وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا i ne nađete pisara ili sredstvo za zapisivanje فَرِهَانٌ مَقْبُوضَ pa onda zalog koji će se zadržati, to jeste kojeg će zadržati onaj koji posuđuje od onoga kome posuđuje. فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا a ako postoji pouzdanje između vas, to jest ako čovjek koji posuđuje poznaje onoga kome posuđuje, onda nema potrebe za zalogom u takvoj situaciji, to jest ako su na putovanju i ako nema notara ili pisara da to zapiše. فَلْيُؤَدِّ الَّذِي تُمِنْ neka izvrši onaj kome je dato emanet, emanetehu, svoj emanet, ono što mu je dato, da će vratiti. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ i neka se boji Allaha, svog gospodara. Također, وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ smo imali na prethodnoj stranici. وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ i nemojte skrivati svjedočenja. وَمَنْ يَكْتُمْهَا a onaj ko sakrije svjedočenje, فَإِنَّهُ pa on je آثِمٌ قَلْبُهُ griješnog srca. Zašto je došlo griješnog srca? Zato što je skrivanje grijeh srca. Wallahu bima ta'maluna alim. A Allah ono što vi radite alim poznaje zato što je on stvoritelj nebesa i zemlje i zna sve što je na nebesima i na zemlji. Lillahi ma fis samawati, njemu pripada sve što je na nebesima, wa ma fil ard i sve što je na zemlji. Wa in tubdu ma fi anfusikum, ako vi budete pokazivali ono što je u vama, tako da smo ovdje povezali ma fi anfusikum, ono što je u vama, sa athimun qalbu, grijeh srca. Znači postoje grijesi u srcima, kao što je kufr, širk, sumnja, loše misli i tako dalje. Da vidimo šta će biti sa tim unutarnjim grijesima. In tubdu ma fi anfusikum, ako vi pokažete djelom ono što je u vama, au tuhfuhu, ili to budete sakrili, ne budete pokazivali, yuhasibukum bihillah, Allah će svesti račun s vama za to. To jeste polagat ćete račun za to što je u vama pred Allahom dželešanuhum. Od dijela srca, ako se radi o širku, nifaku, licemirstvu, mržnji prema muslimanima i ljubavi prema nevjernicima, za te unutrašnje grijehe, to jeste za grijehe u srcu će polagati račun pred Allahom dželešanuhum. Međutim, ono što je u čovjekovom srcu od namjere da učini grijeh ili loših misli za nečim, ako to potvrdi djelima i riječima, bit će također odgovoran pred Allahom dželešanuhu. Međutim, ako to ne potvrdi riječima i djelima, neće biti odgovoran i neće biti kažnjen. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ pa Allah prašta kome hoće, وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ a kažnjava koga hoće. وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ Allah je svemoćan. آمَنَ الرَّسُولُ vjeruje poslanik Muhammed a.s. bima unzile ilejh, u ono što se njemu spušta min rabbihi, od njegovog gospodara, wal mu'minun i vjernici. Kullun amana billah, svi oni, to jeste i poslanik i svi vjernici, vjeruju Allaha wa malaikatihi, njegove meleke, wa kutubihi i objave knjige, wa rusulihi i poslanike sve. Ovdje ćemo povezati yuhasibukum bihillah, on će polagati račun pred Allahom dželešanuhu, znači vjernici će polagati račun pred Allahom dželešanuhu da li su vjerovali u Allaha, njegove meleke, objave i sve poslanike. La nufarriqu bejne ahadin min rusulih, mi ne pravimo razliku između njegovih poslanika. Wa qalu, i vjernici govore, sami'na, slušamo, wa ata'na, i pokoravamo se. Gufranaka rabbena, oprosti nam naš gospodaru, wa ilajke al-masir, i tebi je povratak.
La yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah neće opteretiti čovjeka iznad njegove mogućnosti. Znači ovdje povezimo eta'na, pokornost Allahu, ta pokornost nije opterećenje iznad mogućnosti. Laha ma kesebet, čovjeku pripada ono što uradi od dobra, wa alejha, a protiv njega je ono mektesebet, što uradi od zla i grijeha. Rabbena, gospodaru, la tuahidna, nemoj nam uzeti za grijeh, in nasina, ako nešto uradimo u zaboravu, ev ahta'na, ili ako pogriješimo nehotično. Rabbena, gospodaru naš, wala tahmil alejna, ne optereti nas ili ne natovari na nas isran, teret ili obavezu ili propis koji je težak, kema hameltahu, kao što si natovario ala alladhina min qablina, one prije nas, misli se na Jevrije i kršćane. Rabbena, gospodaru, wala tuhammilna, ovdje imamo sa teštidom, gospodaru ne optereti nas ili ne natovari na nas ma la taqata lana bih, ono zašto nećemo imati snage da iznesemo ili izvršimo. Wa'fu, pobriši nam grijehe, waghfir lana, oprosti nam, warhamna, smiluj nam se. Ente maulana, ti si naš zaštitnik, fansurna, pomozi nas, alel qavmil kafirin, protiv naroda nevjerničkog. Na ovaj način smo završili suru Bekaru, a u suri Ali Imran možemo povezati početak sure Ali Imran, gdje Allah dželšanuhu kaže nakon uvoda innal ladhina kafaru bi ayatina, uistinu oni koji poriču Allahove ajete, lahum azabun šedid, njima pripada bolna kazna ili teška kazna. Allah dželšanuhu staje u kraj nevjernicima. Na ovaj način smo povezali 49. i 50. stranicu u Kur'anu.